33. Učite jogu koristeći Microsoft Connect, preuzeto iz časopisa The Matilda Ziegler za 21. oktobar 2013. s engleskog prevela Tifa Tučić. Moje prvo iskustvo s jogom bilo je na koleđu. Imala sam veoma vještog instruktora. Za vrijeme sata položaj tijela mi nije bio pravilan, pa me je više puta ispravio. Joga je višestruko korisna, ali ako položaj tijela nije pravilan, možete se povrijediti. Pošto vaši pokreti u prostoru kao slijepe osobe predstavljaju izazov, tim istraživača sa Univerziteta Washington razvio je novi program koji slijepe osobe uči jogi koristeći Microsoft Connect. Microsoft Connect sistem dizajniran je tako da navede korisnika da koristi tijelo dok igra video igre. Sistem ima kameru koja snima sve što radite. Pošto je sistem u stanju posmatrati pokrete tijela, tim dizajnera smatrao je da mogu napisati kod koji će korisniku dati verbalnu povratnu informaciju o tome kako pozicionirati tijelo i koje promjene napraviti. Naprimjer, ako se korisnik treba staviti na stranu, program će reći nešto kao stavite se na lijevu stranu. Korisnik će naučiti 6 različitih yoga položaja. Kad nauči pravilan položaj tijela koristeći 6 položaja, može samostalno raditi vježbe. Tim planira besplatno pustiti na tržištu online igru i nastavlja raditi na razvoju fitness vježbi za osobe sa invaliditetom.